transrodne osobe, na obitelji i djecu, na manjine, napada na sve aspektne rodne i druge različitosti i raznolikosti. Političari, ministri i matičari, samozvani stručnjaki i stručnjakinje, klerikalci i klerikalke, sakupljači potpisa, biskupi, svećenici, popovi i vraćevi i ove godine ismijavaju i trivializiraju naše identitete i tijela. Prvo su nam ušli u domove, onda su nam ušli u krevete, a sad nam diraju gaće. Van iz naših gaća! Marginalizirana, obezvrijeđena i obeshrabrena. Živimo stvarnost u kojoj ministrica na optužbe o obiteljskom nasilju odmahuje rukom i odgovara tako vam je to u obitelji. Živimo stvarnost u kojoj se maškari i karnevali za djecu pretvaraju u paljena slikovnica s dvije mame i dva tate. Živimo stvarnost u kojoj šačica klerikalaca u nekom tijelu ministarstva određuje tko čini naše obitelji. Živimo u stvarnosti u kojoj se u udarnim terminima na nacionalnoj televiziji negira holokaust, a gej osobe poistovjećuju s pedofilima. Živimo u stvarnosti u kojoj se interpretativnom izjavom pod izlikom zaštite žena transrodnim osobama uskraćuje pravo na zaštitu od nasilja. Živimo u stvarnosti u kojoj se prebrojavaju potpisi za referendum kojim se želi uskratiti prava manjina u svesrdnu podršku predsjednice Republike. Živimo u stvarnosti u kojoj smo prisiljene i prisiljeni od najbližih prikrivati svoj život i svoju ljubav. Do ulice, trgova, medija, radnog mjesta, škole, fakulteta, institucija, kafića, gdje se pretpostavlja i nameće svačija, pa i naša heteroseksualnost i cisrodnost. Gdje se moramo skrivati, suzdržavati i prešućivati svoje osjećaje, identitete, stavove i istinu o nama samima. U stvarnosti u kojoj se svako smatra kvalificiranim određivati ko je muško, a ko žensko ili nešto treće. Van iz naših gaća! Mi, lesbijske, gejevke, biseksualne i trans, istospolne i queer osobe, znamo i da živimo u stvarnosti koje smo sve i svimi mnogo više od spola koji nam je propisan pri rođenju. Znamo da svako od nas ima svoj rod i rodni identitet te pravo na izražavanje sebe. Znamo da je svako od nas jedini autoritet za vlastiti rodni identitet i zato zahtijevamo da se proces zakonskog priznanja roda temelji isključivo na identifikaciji same osobe. Nitko nam nema pravo vjeriti u gaće i određivati tko smo, koga ćemo voljeti, ko čini našu obitelj ili koji ćemo toalet koristiti. Zahtijevamo da se svim osobama omogući slobodno donošenje odluke o rađanju, da se prestane s referendumima usmjerenim zatiranju ljudskih prava i prava žena, da se kroz novi obiteljski zakon prizna pravo na građanski brak svim parovima bez obzira na njihov spol i rod, da se prekine sa svim oblicima reparativnih i konzervijskih terapija i da se postupaka za promjenu spolne orijentacije ili rodnog identiteta. Da se svim transrodnim osobama u Hrvatskoj omogući bezuvjetno zakonsko priznanje roda. lipnja od 15 sati zauzimamo centar grada za svaku nevidljivu maru u Hrvatskoj, za svako diskriminirano dijete u školama, za sve manjine u našem parlamentu, za sve različite i raznolike predivne obitelji, za svakog i svaku hrabru osobu koja dosta da je svi vire u gaće. Zauzimamo centar grada jer tražimo i zahtijevamo vidljivost 365 dana u godini.
sada i odmah. Da nam živi, živi rod! Podignimo u vid sela, mi određujemo svoj rod, naša biće zemlja tijela, da nam živi, živi rod! Unatoč silnim naporima zajednice, ja i moje dvije sestre nismo hetero. Odgajani smo u vrijeme dok internet nije bio lako dostupan kao danas. Pa ipak, čim kaže da sam panseksualna i nebinarna osoba, prvi odgovor na to internet učini od mene. Ja isto. Ovdje sam danas, kao jedan od organizatora Povorke ponosa, da ukaže na ono o čemu se šuti, o nasilju, verbalnom i fizičkom, koje LGBTQ plus osobe prolaze svaki dan. Da ukaže na sve osobe koje ne pašu socijalnim normama ovog društva, što je muško i žensko, što se smije i ne smije. Tu sam da pokažem da nas ima, da nismo sami i same, da nas nije internet uništio i natjerao nova razmišljanja, već da se prvi put u životu osjećamo da pripadamo, da su nam pluća puna zraka, jer napokon znamo da to što osjećamo ne znači da nešto nije u redu s nama. Dosta nam je općeg neznanja, neinformiranosti i krajnje neugodnih pitanja koja nas vrište u lice. Što si ti? Što ti je u gačama? Zašto nosiš šminku ako si muškarac? Gej, biseksualne,
panseksualne, interspolne, aseksualne, transrodne, nebinarne, rodnofluidne, demiromantične, queer, arodne, cis, HIV pozitivne, drag kraljice i kraljevi, te svi ostali u našem šarenom spektrumu. Svi mi samo želimo živjeti svoj život bez opresije, bez guranja rodnih ideala niz grlo svaki dan od našeg začeća. Mi nismo izabrali ovaj život pun straha, dok smo u izlasku, školi, poslu, na ulici pa čak i kod kuće, samo zato što ne pašemo njihovom idealitetu roda i spola, zato što nečija uvjerenja, osobna i religiozna, su bitnije nego naša osnovna ljudska prava. Dosta nam je objašnjavanje naše seksualnosti i roda, ljudima koji pitaju kako ste se na kraju crtom prekrižili. Ja nisam tvoj Fokus Kunić, eksperiment na koji ti misliš da možeš raditi što hoćeš, držati pod mikroskopom. Želimo da nas se prestane gurati ideologija obitelji niz grlo, dok nama ne daju da imamo svoju. Dosta nam izgražanja, kad osoba s vaginom kaže da ne želi djecu. Dosta nam je govora smo grešnici i grešnice, jer ne idemo u pravilima za stavljene knjige. Dosta nam je straha na ulicama, hoćemo li biti pretučeni i pretučene, samo zato jer držimo svog partnera i partnericu za ruku, jer imamo odijelo, suknju ili šminku na tijelu koje po standardima društva ne bi smjelo to imati. Dosta je da društvo donosi odluke umjesto nas. Ovo je moje tijelo, ovo su naša tijela i vi nemate pravo upravljati s njima. Dosta nam je života u stanovima i obiteljima gdje nemamo podršku, gdje moramo skrivati tko smo i kako se osjećamo, gdje moramo glumiti i odlaziti na religiozna mjesta, iako to nije u našim interesima. Želimo da nas shvati ozbiljno, nas i naše želje. Želimo imati sigurne prostore u koje možemo izaći i družiti se, te u slučaju da se dogodi incident da se zapravo oko tog nešto poduzme. Tu smo jer vodimo borbu za ravnopravnost i opća ljudska prava koja su nam uskraćena. Tu smo jer želimo živjeti u svijetu, u državi, gdje nas rodni i spolni identitet ne diktira hoćemo li dobiti stan, posao ili stipendiju. Gdje to nije izvor boli i straha, već ljubavi i sreće. Jer danas još uvijek postoje kampovi. Jer danas još uvijek postoje kampovi, posvećeni fizičkom nasilju kako bi netko bio izliječen od homoseksualnosti. Tu smo, jer nam je dosta obitelji koje nas upisuju kao propali slučaj, koje ne pokušavaju razumijeti jer ih je strah što će susjedstvo reći. Ima nas koji imamo divne skrbnike, skrbnice i obitelji, koji su to za nas trude se razumijeti. Ali takvi smo rijetki. Ja sam sretna što mogu biti jedan od njih. Iako su bile potrebne godine dođemo do tog. I njima je potrebna pomoć i razumijevanje, vrijeme i informacije. Tu smo i za njih, u nadi da će ključne informacije biti više raširene i dostupne svima. Ova borba neće stati dok ne pobjedimo, dok ne budemo jednaki i jednake, slobodni i slobodne, dok se ne spoznaje razlike između spola i roda, dok nemamo slobodu voljeti. Budite šareni! Budite šareni, šarene, veseli i vesele. Ovo je naš dan za slavit, naš trenutak za imat i naša borba za sprovest. Nek nam je živi, živi rod! Jedno smo htjeli, drugo smo dali.